Načelnik općine Pušća komentirao brončanu medalju gimnazijalca Filipa Čuture. Ove godine je održana 28. tradicionalna likovna kolonija u Stubakima. Predstavom Babinjak Kerekeš teatar oduševio brdovečku publiku. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate vijesti televizije Zapad. Jučer nam je intervju dao Filip Bernardić, načelnik općine Pušća. U razgovoru je komentirao mnoge teme, od kojih je jedna bila brončana medalja gimnazijalca Filipa Čuture s Međunarodne kemijske olimpijade održane u Saudijskoj Arabiji. Filip Čutura, srednjoškolac, je koji niže uspjehe ove godine i na Međunarodnoj kemijskoj olimpijadi. Za gledatelje televizije Zapad, na mještanina Pušće, referirao se općinski načelnik. Ponosan sam jako i uvijek me veseli kad naša djeca iz općine Pušća ostvaruju zavidne rezultate. A brončana medalja zaista jest jedan velik i lijep rezultat. Poznavajući našeg Filipa, on je stipendist ovoga naše općine, samim time me još više veseli da smo i mi prepoznali kvalitetnog i dobrog marljivog dečka. Onda i znam da nije to tako veliko iznenađenje. Mi od njega već godinama očekujemo dobre rezultate, ona mi ih redovito isporučuje, ali ovo je stvarno ono za skinut kapu i reći bravo Filipe, pa evo i ovim putem još jedan put mu čestitam. Naravno da mi kao općina evo i dalje ćemo ga pratiti, pomagati njega, a i sve ostale pametne i uspješne naše mještane koji evo se obrazuju kvalitetno i dobro. Nešto čak planiramo, evo ovim putem ću najaviti podići stipendije za sljedeću godinu, tako da evo bude im još lakše, da imaju još više motiva ostvarivati dobre rezultate, na kraju krajeva ih i opravdati, a mi kao općina da ih u tome kvalitetno i dobro pratimo. Obitelj Čutura u Pušću se naime doselila i tu upisala djecu u školu. Važno nam je da su vani, zato smo se i preselili na selo. Praktički da imaju kontakt sa prirodom. Jako mi je lijepo, evo sretna sam što imam jako puno mačaka i ostalih životinja kao što su kornjača i kokoši moje. Kao dobivam svaki dan jaja pa sam zato ponosan. I lijep je krajolik, da, jako mi se sviđa. Idem u osnovnu školu Pušća, zadovoljan sam njom, sad sam 6. razred. U zadnje vrijeme dosta ljudi prepoznaje Pušću kao kvalitetno i dobro mjesto za život i to je zapravo ono čemu mi težimo, što mi svakim danom pokušavamo promovirati još i više. Svaki novi mještanin je jedan veliki uspjeh za našu općinu i stvaramo nekakvu dodatnu vrijednost u općini. Ono kad ja evo cijeli mandat ponavljam, pa ću danas ponoviti, ja sam rekao na početku da bi se trebalo mjeriti koliko je ko uspješan i dobar načelnik je zapravo kakva mu je situacija sa stanovnicima u općini. Na način da kad se preuzme općina, kad postaneš načelnik imaš određen broj stanovnika, ali da kroz vrijeme taj broj stanovnika raste. Jer zapravo tu si pokazao da je kvalitetno i dobro mjesto za život, ljudi to prepoznaju pa iz tog razloga žele doći ili se jednostavno popravila demografska slika, još više se djece na tom području i rađa. Ova blizina Zagreba, ja mislim da je tu nama najveći plus. Kao općina ćemo i dalje raditi, promovirati, truditi se da što više ljudi prepozna našu općinu kao kvalitetnu i dobru destinaciju i ne možemo se orijentirati na nekakvu tešku industriju, industrijske zone i slično. Nismo blizu vlaka, nismo blizu autoputa i zato trebamo razvijati općinu u tom smjeru. Stoga je općini Pušća zapravo najvažnije da ljudi dolaze, a pritom je sve više onih koji to i žele. To posebno veseli načelnika Bernardića. Svaki novi mještanin je jedan veliki uspjeh za našu općinu. Ove godine održana je 28. tradicionalna likovna kolonija u Stubakima. Turistička zajednica općine Stubičke Toplice u suradnji sa Sportsko-ribolovnim društvom i općinom spojila je kreativnost i umjetnost na prostorima jezera Jarki. Održana je tradicionalna 28. likovna kolonija Stubaki. Turistička zajednica općine Stubičke Toplice u suradnji sa Športskim ribolovnim društvom i općinom još jednom je uspješno spojila kreativnost i prirodu na prostorima sportsko-rekreacijskog jezera Jarki. Skoro kako je općina stala, to je stala je ova tradicija kolonije u Stubakima, ove godine na jezeru Jarki. Nakon nekih 5-6 godina opet smo ovdje u prekrasnom okruženju našeg prekrasnog jezera. 22 umjetnika iz čitavog Zagorja i šire. Evo ja se nadam da će u ovom inspirativnom okruženju naći inspiraciju da prenesu ove prekrasne motive na platno ili na ostali neki materijal na kojem crtaju i nadam se da će evo, odnosno siguran sam da će kroz 2-3 sata da ćemo dobiti 20-30 novih prekrasnih slika koje će evo krasiti prostorije
i naše općine, ali i cijeli Stubaka i šire. Prisutni slikari iz godine u godinu s kolonije odlaze s lijepim iskustvima, a vrijeme tamo provode okušavajući se u raznim slikarskim tehnikama. Pa, koji svaka kolonija, ja se osjećam jako lijepo, jer družim se sa svojim slikarima. Tako da, u principu nema nekakvih bitnih razlika u odnosu na početak i sad, manje više uvijek je to vrlo slično. Ja najviše volim raditi ulje na platnu, koje sam malo prije spomenuo, i akvarel. To mi nekako ono najdraže, ali naravno i crtež klasični olovkom je uvijek nekakav početna faza u kojoj vrlo često koristim. Onima koji vole motive pejzaža Stubičke Toplice kao i cijelo Zagorje vrlo su inspirativne. Pa u stvari ja kad slikam, uvijek slikam čitavo Zagorje, pa između ostalog i Stubičke Toplice, jer uvijek krećem nekog motiva koji je prepoznatljiv, iako način na koji radim je više apstraktano, iz te apstrakcije izvlačim neki prepoznatljiv detalj koji onda se može percipirati kao pejzaž. Pa stvar, ja vrlo instinktivno počnem slikati, ponekad uzim neki motiv koji je stvarno in situ, znači ono kad vidim oko sebe, ali po meni uvijek treba tražiti negdje doista iz sebe, svoje nutrine, ono kaj doista želite pokazati. Polaznike najviše raduje druženje, stvaranje prijateljstava te uživanje u prirodi Stubaka. Ove godine odazvalo se 22 autora, profesionalaca i amatera iz Jastrebarskog, Zagreba, Varaždina, članova likovnih udruga te samostalnih autora iz Krapinsko-zagorske županije. Predstavom Babinjak Kerekeš teatar oduševio je brdovečku publiku. Uživalo se u zgodama i nezgodama članica humanitarne udruge koje su odlučile opljačkati mjesnu mesnicu da bi došle do dodatnog prihoda. U Brdovcu je izvedena još jedna prava, živahna predstava Kerekeš teatra, ovog puta na jedan drugačiji način. Pa jedna ženska predstava, da, to smo nekako bili i najavili. Dobro, iako se ja vjerujem da se sviđa i muškima, čula sam i muške u publici da se smiju, tako da uživali smo i ove nedjelje u Brdovcu. Nije predstava samo za žene, iako se zove Babinjak, iako smo samo nas četiri žene na sceni, mislimo da i muškarci mogu uživati i što naučiti možda čak. Radi se o dobroj priči, o pljački mesnice u humanitarne svrhe. Kerekeš teatar pritom je mnoge iznenadio jer je dio publike očekivao same Kerekeše. Ovo je prva predstava zapravo u 10 godina u kojoj nisu ni Jan ni Ljubo, iako je Ljubo i napisao tekst i režirao ga. Ali ovdje smo mi cure, nijedna se ne preziva Kerekeš. Mi smo samo prihvatile njegovu ideju i mislim da nas je on sjajno vodio. Sjajno smo radile i publika to prepoznaje. Mislim da im se sviđa, neobično je da budu četiri žene na sceni, pogotovo što u kazalištu je mnogo malo komada sa ženskim ulogama. Imale smo sreću i privilegiju da dobijemo komad gdje su glavna lica četiri žene. Koliko je zapravo teško napraviti takvu predstavu, takvu promjenu? Pa, nije bilo teško, iako je možda nekima razočarenje malo ako ne vide Jana ili Ljubu, a mislim da se sve na kraju predstave da su oduševljeni, da im se svidi, tako da onda shvate da im ipak nije bilo žao. Žene su se i posvadile, ali samo u predstavi. Na sceni imamo dovoljno teksta u kojem se svađamo, pa nismo morali i privatno. Ne, stvarno guštamo, uživamo i stvarno nam je bilo lijepo danas isto. Bila je ovo odlična predstava, odličnog scenarija, a pred brdovečkom publikom glumice su se osjećale sjajno. Zadovoljne su što su se ljudi smijali i uživali. Mi smo isto uživale. Vjerujem da se to vidjelo, baš smo imali lijepi dijalog publika i mi. Stvarno nam je baš bilo lijepo. Mislim da kažem da je ovo bila jedna od lepših predstava koje smo odigrali. Lepša na način da smo mi guštali zajedno sa publikom, pa je onda svima bilo prijatno i lepo. Sjajno ste nas ugostili, publika je zaista prijatna i sjajna, tako da smo zaista uživali. Dosadašnja iskustva nakon dosta odigranih Babinjaka pokazuju da je tema pogođena. Publika nas stvarno voli, nije da se hvalimo, ali je tako i mi volimo jako igrati predstavu. Tako da kome god fali humora u životu, nek apsolutno dođe na prvu sljedeću izvedbu. Ove glumice svoje planove imaju i van predstave Babinjak. Trenutno igram Kerekeš teatru i to su uz podcast koji vodim, koji se zove Mame kod lane,
za sve mame i tate. To je trenutno moja jedina kazališna predstava. Ja trenutno igram u ovoj predstavi Kerekeš teatra, nadam se bit će još. Uz Isidoru Ferenčinu, Mirnu Medaković-Stepinac i Lanu Gojak-Bajt također je glumica u predstavi Zdenka Šustić. To se zove seksualni mobbing. Sutra se na području Zagreba te Zagrebačke i Krapinsko-zagorske županije očekuje uglavnom sunčano vrijeme. Jutarnja temperatura kretat će se između 18 i 20, a najviša dnevna od 31 do 33 stupnja. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Pratite nas i u 20 sati u Zapadnom dnevniku. Lijep pozdrav!